Evo s nama je Robert Špehar, jedan od najboljih strelaca NK Osijeka svih vremena i dva puta strelac, najbolji strelac HNL-a i to u dresu Osijeka. Robert, sada poslije nogometne karijere, evo vidimo da si se bacio u biznise, imaš tu i jedan salon, svoj kafić novo otvoreni, ali bavio si se u menadžerskim vodama si bio, a i završio trenersku školu. Pa je, evo, karijera je završila kao i svima i normalno moraš se vratiti u normalan život. U ugostiteljstvu sam se počeo baviti, to je istina, evo, otvorio sam kafić, supruga ovdje drži beauty centar i prenoćište, odnosno zajedno to sve radimo naravno, ali ipak mi je nogomet opet ostao na prvom mjestu, nisam protratio ovih 5 godina nakon karijere, završio sam nogometnu akademiju pri Hrvatskom nogometnom savezu, znači B, A i pro licencu sam završio, znači trenersku školu imam. A usput sam završio i kurs za menadžera u nogometu i s tim se dosta intenzivno bavim, tako da ipak sam ostao u sportu. I da na kraju kažem isto što mi isto pričinjava jedno zadovoljstvo, na Bikari sa svoja dva prijatelja smo otvorili sportsko-rekreacioni centar Arena gdje se bavimo sa iznajmljivanjem terena sa umjetnom travom za rekreacije, a usput i ja pravim pojedinačne ljetne i tako bit će jesenski, zimski, proljetni kampovi za djecu od 5 do 16 godina. Jedan smo već održali, što ste i vi propratili, bilo je sasvim uspješno, tako da uglavnom sam u nogometu. Što se nogometne karijere tiče, stvarno teško ko ju može nadmašiti, iznimno bogata, evo HNL Osijek, Zagreb, pa kasnije Briž, Monaco, Sporting, Verona, Galatasaray, ne znam, nisam sve klubove ni nabrojao, koji je možda, što je bilo najbolje, gdje je bilo najbolje, možda i gdje si se najbolje osjećao, što ćeš pamtiti? Pa znate šta, najbolje kad igraš nogomet. Nažalost, evo, ta karijera prođe, to ide za svakog igrača tako, ali najljepše dok si na terenu i to i poručio mladima, da uživaju dok igraju, dok su na terenu, da se druže, da putuju, da igraju utakmice, jer to sve brzo prođe i da kad izađu na teren da igraju sa punim srcem. Meni je naravno najljepše uvijek bilo u Osijeku, u mom gradu i u NK Osijeku i iz tog razloga sam se i vratio u ovaj grad da živim. A što se tiče inozemstva, stvarno sam imao sreće da igram u velikim klubovima, u prekrasnim gradovima. Sada izdvojiti između Monte Carla, Verone, Lisabona, Istanbula, gdje sam sve igrao. Čak i ako ćemo o ljepoti, što ste me pitali o ljepoti, i na Cipru na kraju je bilo stvarno prekrasno. Možda me jako lijepe uspomene vežu stvarno za taj klub Briž s kojim stvarno i dan danas imam kontakt. Tamo sam bio također prvi strelac Belgijske lige, to kod njih ima jedan veliki značaj i dan danas dobivam od njih i od navijača razglednice i pred svaku sezonu počasnu ložu da budem počasni gost tamo i tako dalje. A igrati u klubovima Monako i tako, ove sve koje ste nabrojali, stvarno je prekrasna stvar i usput u toj karijeri da imaš sreće da igraš s jednim Trezegijevom, Anrijem i Joao Pintom i šta ja znam, Šmajhilom, to je jedan prekrasan osjećaj za koji sigurno od mali nogu treniraš, sanjaš i nažalost ne ostvari se svima. Ali evo, meni je i iz tog razloga sam sretan. Gol možda utakmica koju ćeš pamtiti, evo sad kad se spominjamo onako, sjećam se Lige prvaka, pobjeda protiv Juventusa 3-2 kad je bio pobjednički gol. Pa naravno da taj gol daje na značaj. Liga prvaka je top što se tiče vrhunaca klubskog nogometa. Mi smo eto te godine imali strašnu ekipu, Tigana je bio trener, kažem, bio je Barthez, Henri, Trezeguet i svi ostali igrači. Došli smo do polufinala, u četvrtfinalu smo izbacili Manchester United, a u polufinalu smo nažalost ispali, ali evo, imali smo tu utakmicu gdje smo ih pobijedili na domaćem terenu za 3-2. Ja sam zabio taj gol Peruciju, što je sigurno jedna lijepa uspomena. S lakoćom si stvarno zabijao golove, osjećamo se iz tih dana iz Osijeka i prvi put i drugi put kad si igrao. Što bi savjetovao ovim igračima, mladim koji dolaze, znači kako trebaju reagirati u situaciji kada naravno treba zabiti gol i što je možda problem, zašto takvih igrača danas nema u Osijeku? Pa ja se, nadam se da ih ima. Možda nisu još se dokazali do kraja, ali
golgetera u Osijeku, ako pričam o Osijeku, je bilo. Vjerovatno ih ima i sada, možda su malo ukočeni, treba im malo dati vremena, a i bit će. Sigurno ja znam i pratim evo i ove mlade NK Osijeku. Golgetera će biti, ne trebamo zato strahovati. A neka poruka njima, teško je to. Mislim da se golgeter rađa, golgeter osjećaj za gol ti da Bog. Kad reagiraš u djeliću sekunde na jednu loptu koja možda i nije bila neka gol šansa, ti ju zabiješ, to je stvarno dar s neba i to je osjećaj za gol koji teško je sada nekom govoriti ko taj osjećaj nema, trebao si ovako, trebao si plasirati, nisi trebao nabiti, onda ako on to sam u sebi nema, jako je teško što se toga tiče. Treba trenirati, treba ponavljati sigurno izlazak pred golmana i tako dalje. Sigurno se može i u tome napredovati, ali mislim to je kao i u brzini. Ti u brzini možeš napredovati možda tokom cijele karijere, ako genetički si brz, koliko si brz, 5%. Tako isto, ako nemaš osjećaj za gol, jednostavno ga nemaš, ako ga imaš, to je to. Dobro, što se HNL-a tiče, niko te nije od igrača Osijeka kao člana Osijeka nadmašio, da li će možda sin Dino, koji je nasljednik, imaš nasljednika, on će uskoro možda zaigrati za prvu momčad? Pa gledajte, ja sam stvarno ponosan i sretan kao i svaki otac da imaš nasljednika. Ne želim mu stvarno davati prevelik teret, jer ga već samim tim što je moje dijete ima, ali mislim da se stvarno dobro nosi s tim. Mislim da mu je stvarno Bog dao isto taj dar koji sam ja imao za golove, što on potvrđuje sezonu je svake godine najbolji strelac kluba, što možete provjeriti u klubu. Igra za reprezentaciju, evo i sad na ovom turniru u Mađarskoj je zabio na svakoj utakmici gol, a uz to je i stvarno igra neku sličnu poziciju, broj 10, i trkački može to izdržati, tako da ima sigurno veliku perspektivu. Ja sam istog razloga jako sretan i daj Bože da ne da samo mene nadmaši, nego da stvarno napravi veliku karijeru. Može danas sutra biti trener, ako naravno se opredjeliš za trenersku ulogu, je li ti to cilj u životu biti trener? Pa to mi je bio prvi osnovni cilj kad sam krenio trenersku školu i kad sam završio karijeru. Moj pokojni otac isto je bio sportaš, je isto volio da ostanem u nogometu kao trener. Sad, evo, zadnjih par godina, kad sam vidio sve ovo stanje u hrvatskom nogometu i kako se treneri šikaniraju ovdje u Hrvatskoj i nakon dva poraza te odmah smjenjuju, malo sam se onako ohladio, krenio sam u ove neke druge menadžerske vode, što nije sigurno to. Najljepše se osjeća bivši nogometač na terenu. Pa nije isključeno, evo, vrti mi se malo i po glavi, da možda u skorom roku i postanem trener.